Jednom je trener svih trenera, naš Ćiro Blažević, kazao: slava u nogometu traje do prve izgubljene nedjelje. Strast, to je ono što svakog navijača simpatizera vuče na stadione. Pobjede i porazi, greške i potezi, obrane i golovi. U subotu Osijek je skinuo još jedan skalp, nakon Dinama, Lokomotive, Zadra, Pala i Rijeka. Ekipa Osijeka, koja još nedavno nije mogla niti neriješeno odigrati i protiv puno slabijih, ušla je u sjajan iz pobjeda. Novi trener, isti igrači, Rukavina ili nešto drugo? To je pitanje kojim se, evo, svi u Rijeci bave. Sjaj Miškovićeve Rijeke zanos, koji nisu uspjeli ugasiti, i mnogo veći poraz, i dobio je prvu mrlju. Ulica priča, novinari, pa to im je i posao, komentiraju. Pobjeda, poraz, puštanje, poštenje. Miškovići kek krive oni koji to sigurno nisu, krivi nisu niti novinari niti navijači. I zato savjet Miškoviću, odmakni se od toga, povuci poteze predsjednika. Krivi su ili kek ili igrači, bez obzira na poraz ili puštanje, krivnja je tu. Neka to bude opomena i iskustvo. Jer sljedeće pitanje svima, što sutra? HNK Rijeka, to je institucija. Miškoviću je kupio, snažio, podigao. Prvi koraci su koraci od 7 milja. Armada, Riječani, svi su uz Miškovića. Pokazali su da se znaju boriti i protiv Markovića i protiv Mamića, sami protiv svih. I zadržite to, gospodine Miškoviću, odmaknite se od močvarnih patuljaka. Vi možete bez njih. Imate financije, imate Rijeku, imate Armadu. To su vaši glavni saveznici. Nikada vas neće izdati. Nemojte ni vi njih.